Hrvatska se na korona karti već danima crveni, ali čini se da to turiste ni najmanje ne brine. Dapače, na otoku Krku je posezona iznad svih očekivanja, pa se trenutno tamo odmara oko 24 tisuće gostiju. Sa nekih 70 tisuća dolazaka i 400 tisuća ostvarenih noćenja samo u prvoj polovici 9. mjeseca, mi smo premašili za 10% 2019. godinu. A 2019. godina je godina s kojom se pokušavamo uspoređivati u ovogodišnjoj turističkoj sezoni. Isto potvrđuju i u petozvjezdanom obiteljskom kampu u gradu Krku. Vrijeme nas je poslužilo, rezervacija ima jako puno, mobilne kućice su nam trenutno popunjene do kraja mjeseca, što je čak i više od 2019. I za sada do danas smo nekih 2% više noćenja u kompletnom kampu u usporedbi sa 2019. Riječ je o prvom kampu u Hrvatskoj s 5 zvjezdica, a koji svojim gostima nudi luksuzan smještaj i puni komfor. Kamp sadrži od 88 mobilnih kućica, visoke kvalitete i razine usluge. Gosti uživaju u wellnessu, to je također bio prvi kamp sa zatvorenim wellnessom u kampu, raznim bazenima, vodenim sadržajima za djecu, za odrasle, masažom na plaži, restoranima, beach barovima. Zahvaljujući atraktivnosti, ali i vrhunskoj ponudi, otok Krk je u prvih 8 mjeseci ostvario pola milijuna dolazaka i preko 3,3 milijuna noćenja. Mi očekujemo, prateći sadašnje rezultate, da bi se na otoku Krku moglo ostvariti preko 4 milijuna noćenja. To su stvarno već oni rezultati koji su vrlo lako usporedivi sa 2019. godinom. Veliki pobjednici ovogodišnje sezone su hoteli, koji su ovoga ljeta bili izuzetno dobro popunjeni, a nakon što je u prošloj sezoni zbog pandemije većina bila zatvorena.